Dobar dan, pratite vijesti Vinkovačke televizije. Iza nas je teška poljoprivredna godina. Ušli smo u 2013. za koju se poljoprivrednici pitaju kakva će biti i može li uopće gore kada je riječ o hrvatskoj poljoprivredi. Mraz, pa suša, nepronalaženje zajedničkog jezika s resornim ministrom i vladom. Prema riječima predsjednika Hrvatske poljoprivredne komore Matije Brlošića, hrvatska poljoprivreda je na koljenima. Preko 6.500 onih koji imaju duga i dalje su bez poticaja. To su, ističe ukratko, teškoće hrvatskog seljaka u 2012. Sa svim tim argumentima smo razgovarali i sa ministrom poljoprivrede i sa ministrom financija gospodinem Linićem, gdje smo sve predstavili i tražili da u ovako teškoj godini se iznađu financijska dodatna sredstva, da se pomogne tim poljoprivrednim proizvođačima. Nažalost, evo, sva ta naša nastojanja nisu rodila plodom. Općina Lovas posljednjih nekoliko godina svjetla je točka među općinama Vukovarsko-srijemske županije. Uz mnogo poteškoća, 2012. godina zaključena je uz 90% ostvarenje plana na osnovi 5,5 milijuna kuna koliko iznosi godišnji proračun ove općine. Dobar dio projekata, financiran novcem Europske unije, također uspješno je odrađen. Završena je poslovna zgrada u zoni, vrijedna 400.000 eura. U ovoj godini Lovašćane očekuje početak radova na izgradnji kanalizacije. Vrijednosti oko 12,5 milijuna kuna u prvoj fazi, tako da evo mi se nadamo do konca veljače da će radovi krenuti na program kanalizacije. Oni će teći naravno i u fazama i nekoliko godina, ali evo, mi smo sretni da nam kreće i taj projekat. Prema procjenama i ove godine na skijanje će krenuti barem oko 200.000 Hrvata. Većina njih na put je krenula danas, a skijaški tjedan završit će 12. siječnja. Omiljene destinacije su tradicionalno Austrija, Italija, sve popularnija Slovenija te Francuska. I dok na razini Hrvatske agencije ističu kako je potražnja za skijaškim odredištima slična prošlogodišnjoj, pa čak i veća, u Vinkovcima to i nije baš tako. Apartmana ima sve više u ponudi i onih privatnih smještaja i hotelskih. Međutim, što se tiče potražnje od strane građana, odnosno konkretno grada Vinkovaca, možemo reći prema iskustvu agencije da je ta potražnja sve manja i manja. Osjeti se ta slabija kupovna moć građana. Isto tako, svake godine putuje jedna određena klijentela koja možda malo i mučnija i to su nekakvi stalni kupci koji se uvijek ponavljaju. Sport. Nakon otprilike mjesec dana zimskog dopusta, nogometaši Cibalije od ove subote opet su u punom pogonu. Trener Miroslav Bojko obavio je prozivku igračkog kadra, čime je ujedno označen početak zimskog pripremnog programa. Prozivci se iz opravdanih razloga nisu odazvali Ivan Koledić i Tomislav Jonjić. Od novih lica prisutni su bili Antonio Vidović i Matej Purić, obojice igrači Županjskog Graničara, a u rad seniorske momčadi uključeni su kadet Marko Dabro i junior Mato Bajić. Pa to su naša dva igrača iz omladinskog pogona. Za Dabro je već puno puta rečeno. Mali Bajić je isto tako reprezentativac i prošle godine je proveo u Dinamo Zagrebačkom, znači nije ga Dinamo uzimao bez veze, proba, sad se vratio kod nas, potpisao novi ugovor i sigurno da je isto potencijal. Vrijeme. Djelomice sunčano s promjenjivom na oblakom protekao je današnji dan. Sutra nas očekuje promjenjivo oblačno. U kopnenom području mjestimice će biti malo kiše, o višem gorju snijega. Potkraj dana slabog snijega može biti i u istočnoj Slavoniji. Najniža temperatura zraka kretat će se od 0 do 4, a najviša dnevna od 2 do 7 stupnjeva Celzijevih. Toliko u vijestima. Ostanite uz naš program. Hvala za pozornost. Doviđenja.